A mi smo došli do našeg drugog gosta danas. Danas ćemo razgovarati sa gospodinom Josipom Papazovićem, predsjednikom udruge Povratnici HR. To je platforma koja povezuje hrvatsko iseljeništvo i pomaže ljudima koji razmišljaju o povratku u domovinu. Nakon gotovo 5 godina života i rada u Švicarskoj, Josip se vratio u Hrvatsku s ciljem da svoje međunarodno iskustvo i kontakte stavi u službu razvoja zemlje. Kroz Povratnici HR radi na informiranju, povezivanju i stvaranju konkretne podrške povratnicima, posebno u području stanovanja, zapošljavanja i podrške obiteljima. Aktivno surađuje s dijasporom, lokalnom zajednicom i medijima te zagovara povratak kao priliku za demografsku i gospodarsku obnovu Hrvatske. A da ne bude da samo ja pričam, dopustit ću i gospodinu Papazoviću da nam se predstavi i da kaže više o platformi Povratnici HR. Gospodine Papazović, čujemo se? Pozdrav, nešto vas teško čujem. Sad se čujemo možda bolje malo? Zato što nismo kroz sistem. Može, evo ovako ćemo probati. Se sad čujemo? Da, sad je puno bolje. Odlično. Evo, gospodine Papazoviću, molim vas, recite nam malo više o sebi i recite nam odakle ideja za Povratnici HR. Evo, baš smo sad predstavili program i platformu i čini nam se kao stvarno fantastičan projekt. Pa evo sad, koliko je opet nešto prekida, ali evo, koliko sam uspio razumjeti, prije svega hvala što ste me pozvali da budem sudionik ovog radija. Evo što mogu reći o sebi, znači ja sam Josip Papazović, dolazim iz jednog malog grada iz Slavonije i eto, kao i mnogi naši ljudi, otišao sam u Švicarsku tražeći neku bolju perspektivu. Tamo sam iskusio što znači biti dio dijaspore, red, rad, ali i vječna čežnja za domovinom. Mm-hmm. Unatoč sređenom životu vani shvatio sam da Hrvatska treba svoje ljude natrag. Povratak nije bio samo emotivna odluka, već i želja da znanje i iskustvo stečeno vani uložim u svoju zemlju. Ali, kao i sve ostalo, povratak nosi svoje izazove, mm-hmm. Od administracije do prilagodbe, ali osjećaj da si svoj na svome je jednostavno nezamjenjiv. Mm-hmm. I upravo ti izazovi su me motivirali da pomognem drugima. Mm-hmm. A baš mi je drago što čujem da ste iz Slavonije, jer sam ja sama iz Slavonije. Slavonci su proaktivni, svaka čast. Hvala vam puno. A recite onda, platforma, kad ste odlučili ju pokrenut, što ona točno, što ona vama predstavlja i evo kakvi su nekakvi sad prvi planovi za ovaj projekt? Evo sad, stvarno jako vas teško čujem, sve nešto prekida, ali nešto što sam uspio razumjeti ovoga, ta sama inicijativa Povratnici HR nastala iz stvarne potrebe. Marin Brkanić, Dino Kekez i ja smo prepoznali da postoji ogroman informacijski jaz. Ljudi se žele vratiti, ali se boje tog nepoznatog. I onda spojili smo snage kako bismo stvorili platformu koja nudi konkretne odgovore, podršku i zajednicu. Mi jednostavno želimo biti taj most koji spaja institucije u Hrvatskoj s našim ljudima u iseljeništvu. Također, imali smo i prvu osnivačku skupštinu za udrugu koja će biti također pod istim nazivom. Naš primarni cilj je širenje mreže povjerenika po cijeloj Hrvatskoj, mm-hmm. koji će povratnicima pomagati na lokalnoj razini. Mm-hmm. Također, evo što smo do sad uspjeli napraviti, ušli smo u kontakt s jednom lokalnom jedinicom s kojom dogovaramo kako bi povratnici u ovu općinu imali čak do 3.000 eura sufinanciranje selidbe, što jako puno znači za ljude koji su vani. Također, što mogu reći, razvijamo sustav koji će na jednom mjestu imati sve potrebne informacije za povratak. Želimo biti relevantan sugovornik državi u kreiranju boljih demografskih politika i poreznih olakšica za povratnike. Odlično. Da. Gospodine... Cilj nam je da povratak u Hrvatsku ne bude iznimka ili pothvat, nego prirodan i jednostavan proces.
Da, gospodine Papazoviću, vas mogu samo zamoliti ako možete skinuti nas sa spikera zato što dobivamo dupli glas, zato nas i vi ne čujete toliko dobro, bilo bi vam vjerojatno puno lakše. Da, evo vi ste meni trenutno na laptopu, zato, jel čujemo sebe u delayu nekakvom? Aha, može, evo, ako želite, možete me nazvati ponovo, pa ću se onda javiti na mobitel. Ajde da probamo to tako da se bolje čujemo. Samo sekundicu. Može, svakako i ovo meni isto jako prekida, jako teško da se uvijek. Da. Hvala vam. Može, evo, nazovite me ponovo, hvala vam. Može. Evo, sad ćemo ponovno nazvati gospodina Papazovića. Pa meni se ovaj projekt čini kao fantastična stvar, jer evo, mi smo sad svi ovdje, ali hoću reći u inozemstvu smo, ali ja vjerujem da većini ljudi u nekom trenutku prođe kroz glavu, pa ok, želim se vratiti svojoj domovini. Meni 30 godina se to pa eto vidiš, stalno ti je ta nekako misao, ako ne u svijesti, u podsvijesti, ali onda svi prolaze kroz iste dileme. Pa je li to, kako ću se sad vratiti, znam da... Pa nije to, meni je osobno drugi, recimo, razlog bio familija, tu porodica i sve to, ali eto, čekaj, ja mislim da nas on zove nazad. Halo, da li se čujemo? Puno je bolje sada, tako je, puno je bolje. To sad ja vas isto jasnije čujem, odlično, evo pa ćemo nastaviti sada sa pitanjima. Evo, pa ono što je možda moje najveće pitanje, s kojim se problemima ljudi najčešće javljaju, jer evo mi smo baš sad to komentirali, svima koji su u inozemstvu prođe kroz glavu, na početku, na sredini, na kraju puta, pa kao mogao bi se vratiti u domovinu, ali svi prolaze, svi imaju drugčije ideje, koji su najčešći problemi zbog čega ljudi se možda ne odlučuju na taj korak. Pa evo, znači taj najveći problem što imamo najviše upita preko naše službenog e-maila, preko naše stranice, taj da jednostavno problematika prilikom doseljenja u Hrvatsku, to su problemi koji sprječavaju ljude u vraćanju nazad. Znači problem je u tome što Hrvatska gubi građane zbog iseljavanja mladih obitelji i stručnjaka. Povratnici često nemaju vlastitu nekretninu, boje se najma zbog niskih plaća i nepoznatog okruženja. Nedostatak jednostavno sigurnog smještaja, posla, dječjih vrtića i osnovnih resursa također otežava reintegraciju. Tako da je to jedan od glavnih problema i to što smo se zauzeli mi kao udruga, šta ćemo zapravo mi napraviti. Znači, to nas zanima. U biti onda i vi, kad vi ste prepoznali sve te probleme zbog kojih ljudi koji su otišli u dijasporu nisu sigurni bili se vratili, ne, i vi ste prepoznali te probleme i tu se da im u stvari ponudite pomoć i da im kažete nije tako strašno, postoji platforma, postoji udruga, postojimo mi koji vam mogu u svemu tome olakšati. Tako je, upravo to i upravo smo zato vamo, jer zato uopće i postojimo, jer ja sam sam povratnik, kao što sam bio rekao, 5 godina sam živio i radio u Švicarskoj, u toj nekoj zemlji snova što je možda bila prije 30 godina. I sam taj cilj te udruge, znači ono što mi želimo i ti ciljevi nekih projekata, znači povećati povratak hrvatskih državljana iz dijaspore, jer prvi put se ovo desilo od moderne Hrvatske, od kad je Hrvatske, da jednostavno više Hrvata, nažalost, živi vani nego u samoj Hrvatskoj. Isto često što sam i govorio za naše mainstream medije, da jednostavno ljudima se treba ponuditi nešto. Ne možeš ti ljudima reći gledajte, kak bi to rekao laički, znači daćemo vam, oslobođenje od poreza narednih 5 godina. Da, to je jednom u godini što vi isplaćujete. Mislim, ljudima treba novac svaki mjesec, a ne na jednom da se skupi na hrpu, jel? Tako da jednostavno želimo osigurati siguran smještaj i prvu nekretninu za povratnike, znači ovo sad
odmah se želimo graditi. Ovo nisu obećanja, nego su ciljevi prema kojima ćemo raditi. Jer znam i sam kako bi i šta bi ja htio kao povratnik koji sam se vratio vamo. Mada je to više za mene ništa ne važi, ali znamo da možemo pomoći, znači, na desetke, stotine tisuća ljudi koji se žele vratiti nazad. Također, omogućiti pristup zapošljavanju i socijalnoj integraciji u kojoj sam već počeo, znači, stupati u kontakte sa firmama da bi provjerio poslodavce, te da bi, znači, provjerio i same radnike koji bi dolazili tamo. I poduprijeti djecu kroz vrtiće i školsku opremu, kao ja osobno mogu reći da i mi imamo taj problem. Naša mala curica jednostavno nema mjesta u vrtiću, jer prvo lokalne samouprave, lokalne jedinice prvo gledaju da prvo, znači, popune mjesta sa svojim ljudima. Tako da, eto, ti ako se vratiš izvana, ti si dalje stranac, nažalost. I mi to želimo promijeniti, mi ćemo to promijeniti, zasigurno. Odlično. Također, ta neka ciljna skupina, znači, to su povratnici iz dijaspore, djeca povratnika, obitelji s nižim primanjima u Hrvatskoj. Također, zalagat ćemo se za sve, jer svaki Hrvat je Hrvat gdje god on bio. Da li je to od Amerike do Rusije, Australije, nebitno. Aktivnosti i ti neki projekti koji nam je cilj da ćemo raditi preko udruge. Znači, taj neki prvi projekt bi bio We Want You Back, to je subfinanciranje prve nekretnine ovisno o županiji, odnosno gdje idu, to od 10 do 20%. Recimo, ovo je samo neki beta pilot projekt, to naravno ne možemo još ništa sa sigurnošću govoriti dok mi nemamo, znači, novce na računu da možemo raspolagati s njima. Također onda imamo You Are Safe, to je sufinanciranje najma 12 mjeseci s provjerom stanodavca i najmoprimca. I Return Your Memories, to je sufinanciranje selidbe, također sklapamo, kažem, s jednom lokalnom jedinicom smo već i ušli u tu raspravu i to će se obistiniti. Također da se i nas malo rastereti. Da. Također imamo, znači, još te neke projekte, Work Together, pomoć pri zapošljavanju, provjera poslodavca i kandidata, imamo Limač povratnik, znači sufinanciranje vrtića ili privatnih čuvalica, kako bi se reklo švicarske tagesmuter, School for Everyone, to je sufinanciranje školskog pribora, znači, mada općine već i sufinanciraju i knjige i tako dalje, ali želimo još više rasteretiti roditelje koji dolaze vamo kako bi, znači, njihovi najmiliji, najmlađi otišli, kako se zove, u prave ruke, da se rastereti. Također imat ćemo projekte kao što je Everyone Need Vacation, subvencija boravka na moru za djecu i obitelji s nižim primanjima. Ovo će se odnositi nešto više pod humanitarne akcije gdje ćemo mi uzimati nekretninu pod najam da bi mogli omogućiti ljudima, evo, iz tih nekih kritičnih sredina kao što je Slavonija, jadna Slavonija je toliko raseljena i tako da ne pričam sad o tome. Tako da možemo opet, znači, djeca trebaju imati to, djeca ne smiju okusiti jednostavno to nešto ili neku krizu ili nešto, znači trebaju imati, treba se neko zalagati za to. Također, eto, Forever United, humanitarni paketi za članove obitelji povratnika i We Are Together, to je humanitarni paketi za djecu bez roditelja. Prekrasno, odlični planovi i evo, mi se samo nadamo da ćete vi ostvariti svoje ciljeve. Jesu, da, stvarno. Tako da, eto, to što se tiče još nekih partnerstva, znači, gradovi i županije za subvenciju vrtića, škola i lokalnu logistiku, Hrvatski zavod za zapošljavanje i poslodavci za zapošljavanje povratnika, lokalne razvojne agencije za mobilnost i integraciju i privatni najmopravci i vlasnici nekretnina. Odlično. To je sad... Da. Odlično, evo, svaka čast od nas, nama sve ovo zvuči fantastično, svaka čast na proaktivnosti, na hrabrosti, evo, ja bi još samo dodao jednu stvar, evo, ja sam Josipe, evo tu već 30 godina u Americi, imam puno prijatelja koji su ovdje i rođeni, neki su se vratili doma živjeti. I sada šta ja vidim u New Yorku veliki problem kao problem povratka, možda daleko najveći problem je zdravstvo i medicina i kvaliteta medicinske usluge, koja nažalost u Hrvatskoj, pogotovo u manjim gradovima,
ima vrlo negativne komentare i vrlo negativne, ljudi nemaju baš dobre da, i to je, i recimo i to čekanje, šta ja znam, ne daj Bože, nešto se desi, nešto imaš na glavi, sad trebaš čekati godinu dana da bi se magnetska rezonanca, evo usporedbe radi, ja sam imao, ne samo ja, jedan moj prijatelj imao glavobolju prije možda nekih 2 mjeseca i doktor mu je rekao, znaš šta, evo treba magnetska rezonanca. Znate koliko je čekao za magnetsku rezonancu? 6 sati. Zvao je tu kompaniju koja to pravi i popodne, oko 4 sata popodne, on je bio ujutro kod doktora, su mu napravili magnetsku rezonancu. To je ono čega je strah ljudi ovdje u New Yorku. Sad znam, vi ste živjeli u Švicarskoj, možda je tamo drugačije, možda je u Švedskoj drugačije, u Irskoj opet, svaka država ima svoje probleme, ali ja vidim ovdje kod naših mladih, oni koji su okusili ovdje to problem, imaju pogotovo djecu kad imaju, to je problem i onda ako se vrate se možda jedino u Zagreb, možda eventualno u Rijeku ili Split, možda vrlo mali broj, većina se vrati u Zagreb iako su ti ljudi porijeklom ili iz Dalmacije, iz Splita, Zadra, Šibenika ili su pak možda iz nekog od otoka pokraj Rijeke, nekoga iz Kvarnera ili su iz Istre, ali većina se ljudi vrati u Zagreb baš iz tih razloga. Pa sam baš mislio u vezi toga vidjeti da li vi radite na poboljšanju toga nekakvim rješenjima za ta pitanja, jer to je veliko pitanje za ljude koji se tek onda vraćaju kad su u nekoj penziji, kad imaju mogućnost 6 mjeseci ovamo onamo i onda ne daj Bože nešto se desi, oni mogu ovdje biti kad im god zatreba. Da, nažalost, moram razočarati, ali mi nažalost nemamo, mi nismo politička organizacija, mi smo jednostavno neovisna udruga, znači mi zastupamo, nažalost, što možemo samo napraviti, mi pokušavamo to raditi. Sad dotakli smo se najvećeg pitanja demografije, jer ovo sve što je nuđeno, isto znao sam i dobiti par upita, zašto vi to radite kada to već sve ima na primjer portalu tamo od ministarstva ili ne znam ja šta. Pa gledajte, znači ja kad sam prije nego što smo započeli ovo sve, to je jednostavno sajt gdje je sve nabacano, gdje je jednostavno, to je more informacija, ljudi se ne mogu snaći, a ljudi se najbolje snađu kada pričaju jedni s drugima. I zato je došlo i do te grupe i sve, jer ljudi sami sebe navode kako ja to i pripomažem i sa videima što objavljujem tamo i vodim te podcaste, tog ćemo se kasnije dotaknuti. Ali tih nekih dijelova da se ljudima može omogućiti, znači to nešto. A to što se tiče zdravstva, to u Švicarskoj, to stvarno nije nikakvi problem, jer tamo termin dobiješ, ne znam, za bilo šta dobiješ sutra, jel? Da li je to pregled ili srca, mozga, nebitno, to dobiješ sutra. A ako je tako, to znači to je nešto savršeno. Evo, gospodine Josip, stvarno ste nam puno rekli. Ne želimo oduzimati vrijeme od naše kolegice Stera, jer će vas ona još ispitati sve i svašta. I još će, i onda će u biti nastavit ćemo voditi ovaj razgovor na engleskom jeziku. Ja ću vam se sad s ove naše hrvatske strane hrvatskog jezika zahvaliti. Fantastična platforma i u biti ono što je poanta je da na jednom mjestu svi koji se žele vratiti mogu vidjeti sve informacije koje će im trebati prilikom povratka i to će biti vjerojatno i mjesto ohrabrenja gdje znaju da postoje ljudi poput njih, da svi su istim problemima, ali da se može i upravo je Josip naš sugovornik pokazatelj da se može i evo sad vodi jedan lijepi život u Hrvatskoj gdje u biti još i pokreće i pomaže drugim Hrvatima. Ja ću prepustiti eter našoj Sarah koja će onda nastaviti razgovor. Susan, oprosti.
oprosti, Suzan. I koja će nastaviti... Ja se nadam da će ovo na engleskom jeziku dobro ispasti. Ma ne brinite se, ispašće super. Nemojte se stresirati, ovdje svi mi na pola pričamo. Da, mi smo svi to, nemate problema sa tim, pomoćemo vam šta god možemo, ja sam tu ako treba nešto prevesti, ako slučajno bude... ali ja sam isto htio reći hvala vam na razgovoru, hvale vrijedno je ovo sve što radite. I evo, ostanite sa nama na liniji, jer mi ćemo sad pustiti jednu kratku pjesmu, minut, 2 i nastavljamo s razgovorom, tako da možete ostati slobodno na liniji pa ćemo nastaviti. Hvala vam. Hello everyone, we are back. This is Susan Karlic with the English segment of Croatians Online. Welcome everyone. Okay, we have to get started right away. We'll talk a little more later. But as you've been listening prior to the Croatian segment, we have on the phone with us Josip Papazovic. So we will just be discussing his program with us, and he's still waiting patiently on the phone. Josip, are you still there? Yes, I'm still here. Hello, dobar dan. Thank you so much for having us on the program with you. And so, before we start, let's just tell us a little bit about yourself, where you were born and where you live now. Yes, my name is Josip. I was born in Croatia. After living and working in Switzerland for 5 years, I decided to return home. Today, I live in Croatia and I am the founder and the president of the initiative Povratnici.hr. Okay, so before we get into the program, let's talk a little bit about why you actually moved to Switzerland and then why you decided to come back, and also when you did the moves. Mm-hmm. I moved to Switzerland to gain experience in a system built on accountability. But after 5 years, I realized that quality of life is not just a number on a bank statement. I miss my family, my language, and that sense of belong. I returned because I believe that if we want change in Croatia, we must be the ones to build it. Oh, bravo. Okay, so when did you start this initiative, and talk about it? What's the purpose of the program itself? We start Povratnici.hr recently to be a bridge. Our purpose is to be a reliable source of information. We help the diaspora with bureaucracy, housing, and finding jobs where the international experience is valued. We want to turn the return process from a challenge into a strategic investment. Okay, so what do you think are the biggest hurdles for people coming back, and also how do you find the partnerships that you do? The biggest hurdles are housing and bureaucracy. That's why we developed models like We Want You Back for housing and Work Together to connect returns with top employers. We find partners by looking for proactive local municipalities and business that value global mindset. It's a turnkey solution for both sides. Wonderful. Okay, so going back to the diaspora, who actually are the ones coming back, the majority of the ones coming back, and are they families, are they young professionals, are they the retirees, are they entrepreneurs, and also what is the majority of them coming back to? Like, they're looking for jobs, coming here, etc. We see three main groups. First, young families who want a safer environment for their children. Second, entrepreneurs who want to invest capital earned abroad. And third, young professionals working remotely. They bring a new mindset and work ethic that Croatia needs. Okay. When people, everybody has their own, like a lot of people, they travel to Croatia, and it's also a beautiful vacation when they do normally. But of course, it's like that whole romanticize in the idea of, oh yes, I want to return there. So what are the challenges they face when they do come back? Do they
think that, okay, it is like a heaven now that I'm back, or is there a lot of changes and, changes that since the years passed, since they did come back to when they do return back? Yes, they often do. Croatia on vacation and Croatia for daily life are different. Bureaucracy can be a cold shower. Nice. That's why we exist, to give people a reality check and prepare them for the hurdles so their return is sustainable, not just a short adventure. Okay, and then how does Croatia prepare for all these people coming back in? And how does it affect the people who are already living there? Look, Croatia needs people. We have a labor shortage in many sectors. Returns don't take jobs away, they create value. Often one return opens a business that employs 10 local people. It's a synergy between global experience and local talent. So what are the goals that you have for yourself and for your program? Goals. My next big step is speaking at the roundtable on demographics in Zadar on March 17. Long term, we want to create the largest global network of Croatia association, from Switzerland to New York and Buenos Aires, to make the return process smooth for everyone. Okay, for those, congratulations and good luck with that for yourself. Thank you. For those coming back in, do you find the majority of them are from the EU, or they're from all over the world? For all over the world. Oh, nice. Beautiful. Yeah, that is really nice. So you get to, do they contact you on your website? Like they look for your website, and then that's how they contact you, correct? Yes, that is correct. On our website, we have that our email address and you can contact us. Okay, beautiful. Congratulations with all your Thank effort. you. So what, for all those diaspora listening in on now, what would you like to say for everyone, even not just here in the United States, but all over the world? To all Croatian listening to this now, Croatia is not just a place where you go for vacation. It is a place where you belong. We at Povratnici.hr are here to build the bridge for your return. Let's build the future of our homeland together. Thank you for having me. No, of course. Thank you for having us. That was amazing. Would you like to? So we can also tag the website on our social pages. But again, it's povratnici.hr. Yes. Just want to let you know. Yes. Josip, thank you so very much for having us. I appreciate your time. And Thank you. good luck Thank and you. congratulations with everything.